Danas idemo na jedno bajkovito mjesto koje sigurno nećete naći u turističkim vodičima. Prema njemu idemo jednom starom cestom za koju sam čitala da je postojala čak u antičko doba. Područje Vinodola od antičkih je vremena naseljeno i ispresjecano putevima. Potiče li baš ova cesta iz tog razdoblja ili iz kasnijeg, nije mi poznato. Stabla izrasla na mjestima nekadašnjih pašnjaka i vinograda pružaju dobru zaštitu od sunca, a šikara zaklon divljim životinjama, pticama i srnama. Nalazimo se na starom kamenom mostu, ispod je korito suhe ričine, trenutno nema vode, tako da možemo ići dolje i pogledati odozdo kako izgleda ovo remek djelo. Evo, korito je suho, valjda se zato zove suha ričina. Inače ovdje bude jako lijep tok. Kad smo bili zadnji put negdje ovog proljeća, puno je bilo vode. Ovdje su dva mlina, pokazat ćemo i te mlinove, ali gore uzvodno malo je nešto što se meni čini kao pravcato remek djelo arhitekture u kamenu, a što to ćete vidjeti kad krenemo gore. Iza mene nalaze se ostaci jednog od dva mlina koja su na ovom potezu. Zvali su Juditina Malenica jer je Judita bila vlasnica, zadnja vlasnica. Ne znam da li je prije bilo više vode pa su mogli mljeti žito cijele godine ili su mljeli, odnosno da li je mlin radio samo onda kad je bilo vode. Ne zna se točno kada je Juditina Malenica prestala mljeti pšenicu. Pretpostavljam da to i nije bilo tako davno, jer među ovdašnjim stanovništvom još kruže anegdote o škrbnoj Juditi i njezinom rastrošnom mužu. Vrijeme briše tragove i možda će se iste te priče pričati i kad bršljan potpuno oplete kamen, te sakrije i zadnji spomen na Juditinu Malenicu. Nakon duge suše i žege, koje postaju normalna pojava zadnjih ljeta, u koritu se može vidjeti samo poneka ustajala lokvica. Ostaje nam prisjetiti se kako je tok bio snažan i bujan ovog proljeća. Pogledajte sada zašto sam rekla da je ovaj most pravo pravcato remek djelo. Sagrađen je visoki vitak, tanak toliko da preko njega može proći čovjek i njegov vjerni drug Magarčić. Ovdje se nalazila još jedna vodenica. Od ove je pak ostao samo ugao i dva mlinska kamena. Prekriveni mahovinom i zaboravom čekaju neku svoju buduću družbu Pere Kvržice. Ali to će biti neki drugačiji ljudi, sasvim drugačiji od nas. Za još ovakvih priča pretplatite se ovdje.